Mjesec je hrvatskoga jezika, a od danas su službeno počeli i Dani hrvatskoga jezika. Manifestacija je to koju je pokrenuo Institut za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Obilježeni su i na sveučilištu u Slavonskom Brodu u suorganizaciju Slavonsko-brodskog ogranka Matice Hrvatske. Ponosni smo što na neki način upravo mi okupljamo i obilježavamo ovu značajnu manifestaciju koja je na državnoj razini i od 1996. godine i proglašena i ovjerena od Državnog sabora. Upravo u veljači i ožujku u kalendar su upisani povijesni datumi za status hrvatskog jezika. Ovo je stvarno jako značajno, možemo reći, razdoblje u kojem mi obilježavamo upravo taj mjesec hrvatskog jezika i treba spomenuti da je 21. veljače dan materinskog jezika kada počinje ovaj mjesec. Sljedeći dan, 22. mjesec hrvatske knjige, odnosno glagoljice također, a završavamo 17. ožujka sa deklaracijom o nazivu i položaju hrvatskog jezika. Prilika je to za podizanje razine svijesti o važnosti očuvanja temelja hrvatskog nacionalnog identiteta, materinskog jezika. Mi u Institutu za hrvatski jezik i jezikoslovlje u tom mjesecu imamo niz različitih aktivnosti, posebno je to u ovom posljednjem tjednu u kojem nadolaze učenici iz različitih škola, a postoje i predavanja online preko Zooma, tako da zapravo učenici iz cijele Hrvatske mogu čuti predavanja o nizu tema povezanim sa hrvatskim jezikom. To je zapravo jedan oblik očuvanja tradicije, očuvanja kulture, jezične kulture, jer jezik je zapravo nositelj identiteta i kulture jednog naroda, pa smo zapravo i željeli to prenijeti na nove generacije. Ovdje su naši studenti, okupili smo i profesore hrvatskog jezika, učenike osnovnih i srednjih škola. Svi oni mogli su čuti i naučiti mnogo toga o jeziku. Prvo predavanje bilo je usmjereno na hrvatsko jezikoslovno nazivlje. Ideja je da imamo bazu podataka u kojem su svi korisnici jednostavnim pretraživanjem mogu dobiti definiciju riječi, mogu dobiti koji je naziv preporučen i mogu dobiti sinonime na različitim jezicima, u prvom redu engleskom, ali u našem projektu imamo i njemački, francuski, ruski, češki, talijanski i švedski. Predstavljen je i novi hrvatski mrežni riječnik, mrežnik, jedini do sad objavljen samo na internetu. Danas smo svi orijentirani tako da nam je informacija potrebna razmjerno brzo, potrebna je i učenicima u školama, potrebna je i profesorima. Sa svojih mobitela možete jednostavno pristupiti adresama na kojima se nalaze temeljni jezični priručnici. Spomenut ću samo pravopis, gramatiku, jedan riječnik, školski riječnik već se nalazi u institutskim stranicama, također se može pristupiti i demo i inačici o kojoj ću ja danas govoriti, mrežnika, dosad je na mrežu dignuto od slova A do slova F. Na taj način hrvatski jezik postaće bliži svim generacijama, a treba ga učiti, smatraju stručnjaci, još i više.